Dobar vam večer. Vrijeme je za dnevnik Osječke televizije iz kojeg izdvaja. Na akceleratorskom poduzetničkom kampu 16 probranih timova s najboljim poduzetničkim idejama susreli se sa afirmiranim poduzetnicima. Tko će uspjeti? Stožer za obranu Hrvatskog Vukovara podnio kaznene prijave protiv premijera i članova vlade zbog nepoštivanja odluke Ustavnog suda o moratoriju na provođenje zakona o nacionalnim manjinama u gradu Vukovaru. Na križanju Umaške i Kaštelanske ulice u Osijeku oko 108.000 kuna uloženo u izgradnju novih nogostupa. Svi planirani prioriteti za ovu četvrtu 2014. realizirani. Startup zajednica, odnosno osnivači malih tvrtki u Hrvatskoj sve češće iskušavaju svoju sreću. No zbog zatvorenog obrazovnog sustava koji ne surađuje s poslovnom zajednicom, niti svoj podmladak educira u kompetitivnom i inovativnom smjeru, startupi nastaju još uvijek pomalo stihijski. Tome se žele usuprotstaviti u Osječkom akceleratorskom poduzetničkom kampu organiziranjem susreta neafirmiranih poduzetnika s onima koji već imaju svoje startup tvrtke, kao što je bio slučaj danas na sajmu inovacija. Kako uvjeriti investitora da uloži novce baš u vašu ideju? Tako su iz akceleratorskog poduzetničkog kampa nazvali ovaj susret i privukli veliku pozornost mladih poduzetnika, osnivača tvrtki poznatih kao startupovi. Ovo je mjesto za sve one koji nemaju posla, imaju ideju i žele od ideje stvoriti posao. Put u startupove vodi mahom preko tehnološki inovativnih ideja, a na tom se putu savjetima daje velika važnost, pa se poduzetnički akceleratori bave organiziranjem susreta još neiskusnih poduzetnika s iskusnima. Kamp kao takav će isfiltrirati 5 do 10 najboljih poduzetničkih ideja koji se trenutno nalaze u našem natjecateljskom programu i oni će se obvezati na neki način da u idućih 6 do 12 mjeseci budu intenzivno uključeni i rade dalje na svojim idejama, znači koje imaju, koje su nama ovdje izložili. Projekata i ideja koje su dobre bilo je puno. Ima ih od proizvodnih djelatnosti, IT djelatnosti do inovativnih modela poslovanja. Istaknut je primjer uspjeha ideje iz proizvodne djelatnosti. Ovdje je tvrtka, znači, koja je napravila željezničke pragove koji su učinkovitiji, bolji, izdržljiviji nakon 15 godina. Nemaju toliku potrebu da se cijelo vrijeme popravljaju, dorađuju, može ih se lako zamijeniti. Želeći ostvariti svoje ideje, ovi su mladi poduzetnici sa zanimanjem slušali iskustva i mišljenja afirmiranih poduzetnika, poput tvorca najsnažnijeg električnog automobila, Mate Rimca. Je li dobra ideja jednako dobar novac i dobra zarada u Hrvatskoj danas? Nikako, ideja je 1% proizvoda, projekta, bilo čega. Ljudi kod nas očekuju da ako imaju dobru ideju da će neko doći sa vrećom novaca to otkupiti, oni mogu ići na Bahame, ali od ideje do prototipa, do poduzetničkog pothvata pa do nečega što donosi zaradu i profit je jako, jako, jako dug put. Dug put prešao je i Stevica Kuharski, serijski poduzetnik koji je i mentor za buduće poduzetnike. Kako bih pomogao mladim timovima da nađu svoj biznis model, da nađu svog kupca, da znaju što rade i da budu stvari spremne za tržište, a nakon toga i za investiciju. Nisu laka vremena, zato je primamljiva prilika da najbolje ideje mogu ostvariti i inicijalno financiranje u prvih 12 mjeseci. Mi smo predvidjeli akceleracijski fond koji će pojedini projekt pratiti od 6 do 12 mjeseci sa iznosom od 100.000 kuna. Koliko će oni tih sredstava stvarno povući i koliko će uložiti u svoj proizvod, najviše ovisi o njima. Ako oni budu ti koji će se obvezati da rade na svom proizvodu, onda financiranje nikada nije problem. Ono što grad veseli je da su iz cijele Hrvatske uspjeli se koncentrirati baš u našem gradu. Na neki način je to priznanje svim tim mladim kreativnim ljudima koji djeluju kod nas u gradu, da je ovo mjesto gdje treba poslovati. Tako želimo grad Osijek i predstaviti kao mjesto gdje treba raditi posao. Poduzetnički kamp podržava i Osječko sveučilište i njegovi stručnjaci. Napori pojedinaca jesu važni, kažu, ali trenutno u Hrvatskoj nisu dovoljni. Zato su i u ovoj prilici sveučilišni eksperti dali svoju ocjenu na nedavno pozicioniranje Hrvatske kao najlošije članice Europske unije. Mislim da se, nažalost, nalazimo u jednoj situaciji nečinjenja i da to definitivno mora prestati. Ali to više nije pitanje da li je to naša volja ili ne, nego jednostavno je to sada hamletovski biti ili ne biti. Osječki gradonačelnik Ivan Vrkić obišao je radove na rekonstrukciji nogostupa u Umaškoj ulici. Tom prigodom Vrkić je istaknuo kako iako nema puno novca za ulaganje u komunalnu infrastrukturu, gradska uprava nastoji sve što ima rasporediti što ravnomjernije kako bi se podigla kvaliteta života u svim gradskim četvrtima.
Strojevi rade punom parom. Stari oštećeni nogostup između Kaštelanske i Umaške ulice sada će dobiti potpuno drugačiji izgled. Upravo na ovoj lokaciji između Kaštelanske i Umaške ulice vrijednost nogostupa u dužini od 180 metara, širine 1,5 m je oko 108 tisuća kuna. Do kraja dana bi radovi na zadovoljstvo svih nas trebali biti gotovi, s tim da bi onda u idućem tjednu ovaj okoliš, naravno nakon radova, dodatno uredili. Uz nogostup novo poboljšano lice dobit će i cijeli ovaj prostor koji mnogi stanovnici Juga 2 koriste kao dio svojih domova i zamjenu za dvorišta. Ovdje se igraju, ispijaju kave i rekreiraju. Zelene ove površine, naravno sve što je travnato, i pošto je to blizina dječjeg igrališta, naravno sa nekim spravama koje bi onda tu novu sliku još dodatno poljepšalo. Osječki gradonačelnik Ivan Vrhić prilikom obilaska radova istaknuo je kako gradska uprava nastoji osigurati ravnomjeran razvoj svih gradskih četvrti. Mislim da je najvažnije da ovo malo novca što imamo, da uvijek pokušavamo voditi računa, da ga rasporedimo na više mjesta, tako da bismo podigli razinu, da tako kažem, života i ugodnosti u ovim našim prostorima, jer kad se prisjetimo vidimo da je bilo blato, da su nogostupi bili svi ispucani, da je to sve skupa nije bilo primjereno ni za korištenje, onda svaki ovakav potez je bolja poruka nego možda sama vrijednost poslova koje odrađujemo. A to je ono što mi u gradskoj upravi želimo. Nogostup između Umaške i Kaštelanske ulice tek jedan je od prioriteta gradske četvrti Jug 2. U našim prioritetima za 2014. godinu, između ostalih nogostupa koji su odrađeni u 2014. godini, odrađeni su i ovi u Umaškoj i Kaštelanskoj. Oni su bili u izuzetno lošem stanju i zato su bili u našim prioritetima, gdje je gradska četvrt izdvojila 400 tisuća kuna za obnovu. Godinu na izmaku, tako će u ovoj gradskoj četvrti zaključiti sa visokom pozitivnom ocjenom, jer sve što je planirano za 2014. je i ostvareno. Na prijedlog Sabora Republike Hrvatske, Ustavni sud je u kolovozu donio odluku o pitanju dvojezičnosti u gradu Vukovaru. Iako je Stožer za obranu Hrvatskog Vukovara prikupio dovoljan broj potpisa za raspisivanje referenduma o dvojezičnosti, sud je to pitanje ocijenio neustavnim, ali i stavio moratori na provođenje zakona o nacionalnim manjinama u gradu Vukovaru. Kako su dvojezične ploče još uvijek na zgradama vukovarskih institucija, Stožer je podnio kaznenu prijavu protiv premijera i članova vlade. Dvojezičnost je ponovo tema broj 1 u gradu na Dunavu, jer u Stožeru za obranu Hrvatskog Vukovara smatraju kako vlada Republike Hrvatske ne poštuje odluku najvišeg pravosudnog tijela. Kako su dvojezične ploče i dalje na pročeljima, Stožer je podignuo kaznenu prijavu. Radi kaznenog djela iz članka 291 stavka 1 Kaznenog zakona, zlouporaba položaja i ovlasti, te kaznenog djela iz članka 311 stavka 1 Kaznenog zakona, nepoštivanje sigurnosnih mjera, protiv prijavljenika Zorana Milanovića, predsjednika Vlade Republike Hrvatske, Ranka Ostojića, potpredsjednika Vlade Republike Hrvatske i ministra unutarnjih poslova, Arsena Bauka, ministra uprave, Gorana Bošnjaka, predstojnika Ureda državne uprave u Vukovarsko-srijemskoj županiji, te za sada nepoznatih supočinitelja, zapravo svih onih koji, mišljenja je Stožer, ne poštuju odluku Ustavnog suda o moratoriju na provođenje zakona o pravima nacionalnih manjina na području grada Vukovara. Nadamo se da će Državno odvjetništvo Republike Hrvatske žurno reagirati i razmotriti ovu kaznenu prijavu, te se očitovati i postupiti u istom vremenskom roku kao i protiv osoba koje su skinule protuzakonito postavljene dvojezične ploče dana 23. rujna 2014. godine za samo 10 dana. Pritom apeliraju na pravosudna tijela da ne podliježu političkoj represiji, već da postupe po zakonu i savjesti, jer će u protivnom zadovoljštinu potražiti na Međunarodnom sudu za ljudska prava. Stožer je iskoristio ovu priliku i za najavu skorašnje vukovarske obljetnice. Kolona sjećanja uvijek je bila samo jedna. I 1998. i 1999. i 2013. i tako će i ostati. Svi mi koji 18. studenog hodamo stopama žrtve, boli i smrti, ne možemo i ne smijemo biti podložni nametnutom političkom poretku. Pred žrtvom smo svi jednaki. Pozivaju pritom sve predstavnike lokalnih vlasti da se u kolonu uključe kao obični građani, a osuđuju pojedince koji kroz medije nastoje ispolitizirati cijeli događaj. Izražavamo žaljenje zbog istupa predsjednika HDSSB-a Dragana Vulina, koji inzistira na političkom poretku u koloni sjećanja, jer to duboko vrijeđa žrtvu. Izražavamo žaljenje zbog istupa mnogih iz vlasti Republike Hrvatske, političara, javnih osoba i medija koji im služe za progon žive
žrtve Vukovara. Jer na taj dan svi smo mi maleni pred žrtvom, a u isto vrijeme veliki, jer odajemo počast najboljima među nama, zaključio je Josić. Hrvatski časnički zbor jedna je od prvih udruga proisteklih iz Domovinskog rata, osnovana je još ranih 90. godina. Ubrzo je bio osnovan i njen osječki ogranak koji se međutim zbog neaktivnosti članstva umeđu vremenu i ugasio. Ipak posljednjih 15 mjeseci u našem gradu ponovno i sve aktivnije djeluje Hrvatski časnički zbor grada Osijeka. Nova ili obnovljena udruga Hrvatski časnički zbor grada Osijeka osnovana je u lipnju 2013. a od prije mjesec dana njeni članovi konačno su uselili u nove prostorije u Strossmayerovoj ulici broj 1. Osnivačka jezgra od 25 umirovljenih časnika Hrvatske vojske sustavno oko sebe okuplja svoje nekadašnje suborce iz svih postrojbi koje su sudjelovali u obrani Osijeka i njegovog šireg područja. Naša je namjera, kao obvezu, da građane Osijeka i širu javnost prezentiranjem istinitih događaja i događanja podsjetimo, a mlađe naraštaje poučimo o tome što je Osijek bio i što je značio Osijek u Domovinskom ratu za obranu Hrvatske. Od zaborava, znači namjera nam je da od zaborava i anonimnosti otrgnemo one pojedince i branitelje koji su uistinu zaslužni za obranu grada. Udruzi su uz general bojnika u miru Vinka Vrbanca, najaktivniji umirovljeni brigadiri Ivan Šoltić kao dopredsjednik, Eduard Bakarec kao predsjednik suda časti te Marko Leko kao član izvršnog odbora udruge. Oni ističu kako njihova želja nije revidirati povijest. Ne ulazimo u to zašto to do sada nije prezentirano i zašto to do sada nije obnarodovano na neki način, ali ćemo se mi potruditi da iznašanjem istine demistificiramo nekakve usvojene istine. Razumijete? Obišli smo Hrvatsku, bili smo u više mjesta, recimo sličan položaj i slučaj kao što je Hrvat, kao što je Osijek, ima i Gospić. Ali u Gospiću je puno toga urađeno na sjećanje, na rat, na sam grad, što u Osijeku nije slučaj. I probat ćemo to na neki način ispraviti. Hrvatski časnički zbor grada Osijeka u posljednjih je 15 mjeseci narastao na gotovo 80 aktivnih članova sustavno šireći lepezu svojih aktivnosti. Pozivamo da nam se javi i da pristupe našoj udruzi umirovljeni časnici i dočasnici, zapovjednici postrojba i pripadnici zapovjedništava iz ratnog Osijeka. Dakle, svi. Od zapovjedništva operativne zone i obrane, zapovjedništva obrane grada, preko specijalnih jedinica MUP-a, brigada, domoronskih pukovnija, samostalni bojni divizijona i satnija, logističkih, riječnih i zakoplovnih postrojbi, postrojbi HOS-a, prvih organiziranih i samoorganiziranih skupina po mjesnim zajednicama, kirurga i liječnika iz Opće bolnice Osijek. Nekadašnji zapovjednici postrojbi koje su branile Istočnu Slavoniju spremno su i odlučno zauzeli stav o prosvjedu 100% hrvatskih ratnih invalida ispred Ministarstva branitelja u Zagrebu. Promptnu, bezuvjetnu i javnu potporu prosvjedu 100% hrvatskih ratnih vojnih invalida ispred Ministarstva branitelja u Savskoj 66. Zagrebu. U istaknutim zahtjevima 100% HRVI ne nalazimo nikakvih političkih niti zakulisnih igara. Naprotiv, riječ je o opravdanoj brizi za uspravni i dostojanstveni opstanak braniteljske populacije u našoj domovini Hrvatskoj. U Hrvatskom časničkom zboru grada Osijeka i dalje će se zalagati za sva zaslužena prava branitelja radeći prvenstveno na znanstvenom i stručnom istraživanju Domovinskog rata te zaštiti ugleda i dostojanstva svih hrvatskih branitelja. Najpopularnije i najprodavanije vino na kontinentu je Graševina. Jedna od perjanica proizvodnje i ponude vina visoke kvalitete jest upravo ta sorta koja je po mnogo čemu pridonijela razvijanju vinske kulture. Vođeni tom idejom u Belju su prijateljima i poslovnim partnerima pripremili vinsko-glazbenu večer na kojoj su predstavili svoj enološki opus. Drugi dan iz Zlatne Graševine manifestacija je koja povezuje ljubitelje vina i nudi im širi pogled na aktualnu ponudu. Vinska karta bila je ograničena na samo jednu sortu, međutim to nije smetalo mnoštvu koje je prepoznalo kvalitetu ponude. Za nas je naravno Graševina najvažnija sorta i u svakom slučaju htjeli smo i ovi, da kažem, drugi zlatni dane Graševine na neki način prezentirati. Unatoč vrlo specifičnoj godini u hidrološkom smislu, proizvođači vina iz ove priče nisu nezadovoljni onime što su stvorili. Dapače. Godina je bila vrlo izazovna, sigurno da je Belje prije svega zbog kvalitetnih ljudi koji na neki način su vrlo stručni u svom dijelu. Za Belje ova godina će biti uspješna, nešto će biti slabije od prošle godine, ali u konačnici možemo biti vrlo zadovoljni. Kvaliteta vina će biti dobra i ja vjerujem da će i naši kupci biti zadovoljni.
morali smo se prilagoditi i vremenskim uvjetima koji su ove godine bili dosta zahtjevni, da bi ipak došli do jednog ovakvog dana kad obilježavamo, znači, dan Graševne, a time i završetak berbe kojim moramo biti zadovoljni, jer ipak u ovako teškim uvjetima na kraju rezultati koji smo dobili sada i koji pokazuju mlada vina. Tajna kvalitetnog vina dobro je čuvana, a nju vrsni enolozi ne dijele sa širim pukom. Međutim, neki detalji proizvodnje vrlo su dobro poznati. Samo vino jedan malo uzvišeni hedonistički pojam koji objedinjuje i kulturološke i gastronomske i enološke užitke, a isto tako i shvaćanje i poimanje samog života. U vinu je istina, kaže stara izreka, a tu istinu u ovom slučaju potkrepljuje činjenica kako kreiranje kvalitetnog proizvoda podiže razinu ponude, koja ima široki značaj za slavonski i baranjski turizam. Ovogodišnje izdanje tradicionalnih dana Matice Hrvatske Ogranak Osijek održat će se od 6. studenog do 5. prosinca. Vodstvo Osječkog ogranka danas je predstavilo program ovogodišnjih dana Matice Hrvatske. Tijekom studenog i početkom prosinca Matica Hrvatska u suradnji će sa srodnim kulturnim i školskim ustanovama te gradom Osijekom organizirati niz promocija knjiga, stručnih predavanja i radionica. Nakon 7 raznolikih kulturnih događanja, vrhunac ovogodišnjih dana Matice bit će 4. i 5. prosinca. A kruna svega bi bila, dakle, tamo negdje otprilike oko dana grada, održavat će se i prvi međunarodni simpozij Istočna Hrvatska o domovinskom ratu. To je biti prvi simpozij o domovinskom ratu u Osijeku i u Slavoniji, koji se održava, dakle, ovdje od rata. Taj dvodnevni simpozij organizira se u suradnji s Institutom društvenih znanosti Ivo Pilar i Odjelom za kulturologiju Osječkog sveučilišta. Paralelno sa danima Matice Hrvatske u studenom, Odjel za hrvatski jezik drži niz predavanja o hrvatskom jeziku u 15 srednjih škola u Osijeku i Donjem Miholjcu. To je isto jedna od tradicijskih programa pri Matici Hrvatske. Odjel za hrvatski jezik već je to održao prošle godine, vrlo uspješno. U Osječkom ogranku Matice Hrvatske se zabrinuto što su primili informaciju kako se prijedlogom proračuna grada za iduću godinu predviđa osjetno smanjenje njenih prihoda, što bi moglo uzrokovati da dana Matice Hrvatske 2015. ne bude. U 15. kolu Max TV prve lige nogometaše Osijeka put vodi na Splitski Polju na subotnji susret s Hajdukom. Minimalna domaća pobjeda u prošlom kolu protiv Zagreba skupo je plaćena kartonima i ozljedama igrača. Izvješće Tomislava Rukavine uoči Hajduka više liči na poraznu bolničku listu nego na trenersku najavu utakmice. Za 4 kartonirana, znate svi. Mešanović, Perošević, Mišić, Borna Barišić. Jamak se žalio na udarac od nakon utakmice sa Zagrebom, skoči zglobi u pitanju, nije to ništa strašno, ali za utakmicu neće konkurirati. Josip Barišić se žali na nekakvu upalu u predijelu prepone. Kurtović parcijalna ruptura mišića. Frane Vitajić bolestan. Bijeloplavi su na put otišli sa samo 17 igrača, među kojima je junior Špoljarić. Bez obzira na te brojne izostanke, mi idemo dole sa željom da prije svega odigramo jednu poštenu, pravu, karakternu utakmicu, a ako to tako bude, onda se nadamo i određenim bodu ili bodovima. Zbog disciplinske kazne, Hajduk će utakmicu s Osijekom na Poljudu odigrati bez prisustva navijača, što bi moglo olakšati posao bijeloplavima. Hajduku Torcida, odnosno njihovim igračima Torcida, jako puno znači i uvijek su oni bili nekakav 12. njihov igrač, kao i nama, naravno, kohorta. Neće samo oni biti bez navijača, bit ćemo i mi, nažalost, i u tome ne vidim ništa dobro jer nogomet se igra zbog gledatelja. Zadnju utakmicu smo dobro igrali, se borili, idemo dole po 3 boda i igrat ćemo našu igru. I to je isto plus za nas, bez navijača u Hajduk, znači to je veliki stadion. Šteta što ne može kohorta doći isto, ali dat ćemo sve od sebe. Na putu do Splita osječki nogometaši ciljano će se zaustaviti u Zagrebu jer... Iskoristit ćemo prigodu i stati ćemo u Zagrebu. Idemo pozdraviti naše hrvatske branitelje, naše Osjećane, naše Slavonce i sve ljude iz Hrvatske koji se nalaze tamo. Pružit ćemo im na kraju krajeva i samom našom nadječnošću i podršku zbog onoga radi čega su oni tamo. Mi dolazimo iz nepokorenog grada, volimo se i s time pohvaliti. Naš grad je nepokoren isključivo radi njih.
U šestom kolu prve Hrvatske malonogometne lige Osijek Elme večeras dočekuje najtrofejniji hrvatski futsal klub Split Tomi. U dosadašnjem tijeku prvenstva osječki hakleri još nisu ubilježili pobjedu, pa se trener Marin Smoje unatoč snazi splitskog suparnika konačno nada punom bodovnom pogotku. Osjećani su u pet kola zabilježili dva poraza i tri neodlučena ishoda, iako su ih sva tri puta samo sekunde dijelile od pobjede. Večerašnji susret momčadi Osijek Elme i Split Tomi počinje u 20 sati u osječkoj dvorani Zrinjevac. Domaćini se ponovno nadaju bučnoj navijačkoj podršci. Vikend će u cijeloj Hrvatskoj započeti uz oblake. U unutrašnjosti će biti povremene kiše koja lokalno može biti obilnija, a većina se oborina na zapadu očekuje u prvom dijelu dana. Vjetar na kopnu bit će većinom slab u prvom dijelu dana južnih smjerova, a popodne će prolazno okrenuti na slab do uvjeren sjeverac i sjeverozapadnjak. Najniže jutarnje temperature u kopnenim će predjelima biti slično onima prethodnog dana, između 12 i 16 Celzijevih stupnjeva. Najviše dnevne u unutrašnjosti neće se puno razlikovati od jutarnjih, a mjestimice će biti nekoliko stupnjeva niže od 10 do 16 Celzijevih stupnjeva. Toliko u dnevniku Osječke televizije. Lijep vam pozdrav i ostanite i dalje uz naš program.